nestalo. I sad si postavljam pitanje na koji način partija da normalno funkcionira. Tako da napravimo kadrovsku politiku. Znači vrlo brzo, već ovaj mjesec ćemo krenuti u najprije reviziju stranke. Što to mi? Čim mi to raspolažemo? S kojim to ljudima mi raspolažemo? Na osnovu toga ćemo ići u osnivanje vlada u sjedi. Nije vlada u sjedi 18 ministara. Sad, ko su, pitanje ko su ministri, da, to je najbitnije znati. A to je sad toliko momenta, toliko nebitno. Znate koliko treba ljudi za vladu u sjedi? 1400 ljudi. Ali ovoj prostoriji ovdje tu, uz ovaj SDP, će biti točno izvješeno. Ko je predsjednik vlade? Ko su ministri? Ko je ministar za prostor? Ko je ministar za kulturu? Ko su ti osamnaest ministara? Ko su državni tajnici? Tko su pomoćnici ministara? Ko je direktor Hrvatskih šuma? Ko je direktor Hrvatskih šuma? Ko je direktor Hrvatskih voda? Ko je direktor HEP-a? Razumijete? I mi to moramo znati unaprijed. I onda, nisam najpametniji. Bili ovdje svi ste, vi ste sasigurno pametniji od mene, ovdje pametnijih ljudi od mene. Ali, ja znam napraviti odred, mislim da imam toliko energije i da imam toliko znanja da mogu dobro stvari organizirati, ne? I ne moram biti tako, ne treba ja sve znati, ali moram znati ko znam. Pa prema tome, i onda ćemo mi istrčati. Pitaju, tema, ne znam, srušio se most, jedno određeno rješenje, znači, glavno, da li naši ekonomisti su napravili model financiranja, naši politolozi su spremili, jednostavno to pripremili da se može javnost puno lakše to prezentirati. I sad, stari moj, evo, formulari. Izvolite vi ovog momenta objasniti zašto je podzemna željeznica bitna za mlade. Aktiviraju. Forumi. Kaj forumi znači? Pa mi smo forumi su počeli biti kao nešto paralelne organizacije u SDP-u.